Nije nipošto potrebno, čak ni poželjno stati na moju stranu. Naprotiv, određena doza znatiželje, kao pred nekim nepoznatim raslinjem, uz ironičan otpor, čini mi se neuporedivo inteligentnijim stavom prema meni. Zašto je intrigantan? Nietzsche je intrigantan jer ima jedinstvenu sposobnost da u sebi objedini naizgled nespojive uloge pjesnika i rušitelja, estetu i rušitelja i idola. Njegove rečenice ponekad zasije poput munje koja u jednom bljesku osvjetljava horizont, ostavljajući čitatelja zaslijepljenog, ali ipak budnijeg nego prije. Njegov stil je neuhvatljiv, aforizam pogađa poput udarca munje, pjesnička slika ostaje dugo u pamćenju, a ironija pogađa dublje i žešće od najoštrijeg argumenta. Zato se i može reći da je filozofija dobrovoljno žrtvovanje u ledu i na visokim planinama. To je metafora koja priziva ledene visoravni rijedak, oštar zrak visina, osjećaj udaljenosti od gomile gdje tišina nadahnjuje miso, a hladnoća samoće postaje cijena pogleda koji seže daleko od onih što ostaje u dolinama zadovoljni, što vide dalje od prvog obzora. Nietzsche ne pristaje na sigurnost ni u životu, ni u mišljenju, jer zna da udobna filozofija rađa uspavane duhove i mrtve ideje. Intrigatan je zato što spaja ono što se naizgled ne može ni spojiti, duboko razumijevanje umjetnosti i estetike s nemilosrdnim prodiranjem u skrivene slojeve ljudskih pobuda, strast za životom s neumoljivim razotkrivanjem njegovih najmračnijih strana. U jednoj rečenici ruši stoljeća moralne tradicije, a u drugoj iskazuje misao koja zvuči poput fragmenta pjesme. Njegova filozofija je uvijek egzistencijalna provokacija, pa i onda kada tvrdi da se čovjek mora odgajati za rata, žena za odmor ratnika, sve ostalo je ludost. Takve misli se ne mogu čitati površno. Njihova moć leži u tome što prisiljavaju čitatelja da zastane i zapita se protiv čega Nietzsche uistinu ratuje. Odgovor je gotovo uvijek isti. Protiv slabosti duha, protiv navike da se misli kao dio mase, protiv lažne moralne sigurnosti koja zatvara prostor slobodi. Privlačen je zato što u njegovim dijelima osjeća autentičnost. On piše iz vlastitih iskustva bolesti, izolacije, odbačenosti, ipak gradi filozofiju koja slavi život. Njegov koncept amor fati, odnosno ljubav prema sudbini, poziv je ne samo da prihvatimo, već i da zavolimo ono što nam se događa bez gorčine i bez žaljenja. Zato i kaže, moja formula za veličinu čovjeku je amor fati, da se ništa ne želi drugačije, ni unaprijed, ni unatrag, ni u vječnost. U tome je njegova najveća privlačnost. Nietzsche ne nudi utjehu, nego izazov. Ipak, taj izazov u sebi skriva neobičnu ljepotu, onu koja se otkriva tek onima koji su spremni napustiti sigurnost i krenuti u neizvjesnost. Nietzsche nije mislilac u običajnom smislu te riječi. Samo mišljenje nije dovoljno da se odgovori na pitanja o svijetu i životu. On zahtijeva da se u potragu za odgovorem uključe sve moći ljudske prirode. Najbolje misli, kaže Nietzsche, jesu one koje pokreću cijelo biće, koje bude i razum i instinkte, i strasti, i intuiciju, i tijelo i duh. Takve misli hrane život, one ga oživljavaju njegove kompleksnosti. Za Nietzsche nije presudno može li se nešto strogo logički dokazati, nego mijenja li ljudsku osobnost, obnavlja li energiju života. Istina, ljepota i svi ideali imaju vrijednost samo onoliko koliko služe samom životu. Potraga za istinom uvijek je vođena voljom za moći, jer istina mora povećati snagu i puninu postojanja. Zato Nietzsche za život kaže da je u suštini prisvajanje, povreda, nadvladavanje stranog i slabijeg, ugnjetavanje, grubost, nametanje vlastitih formi, inkorporiranje i, barem u najmanju ruku, izrabljivanje.